sad već duži niz godina, ako se to tako može reći, bavim riječkim tvornicama i nekim riječkim proizvodnim pričama, u kojoj je ušla naravno i priča o tvornici papira. Ona nam je onako dosta nekako važna u tom našem lokalnom kontekstu, posebice za ovaj istočni dio grada. Samo kad se uvjerimo koji broj ljudi je radilo u tvornici papira i koliki broj tih obitelji je tvornica papira hranila, samo iz tog konteksta nam je važno. Onda kad se sjetimo i nekakvih tehnoloških dostignuća, broja zaposlenika, različitih vrsta papira, tržišta na koja su se oni izvozili, onda ta nekako priča još više raste. Nije samo važna za Rijeku, nego je važna i puno šire. Plinovi su nekakav začetak proizvodnje ovdje, doduše manufakturne, a onda kako će uznapredovati cijeli tehnološki proces, tako će i industrijska proizvodnja doći ovdje. Ovaj primjer Plodina nam je jedan u biti jako zanimljiv primjer prenamjene industrijske proizvodnje. Ova zgrada je koristila kao kožara i ona je u biti jako dobro, iako je unutra sad trgovački centar, jako dobro u biti prenamijenjena u nekom arhitektonskom smislu, je zadržala kompletnu svoju vanjštinu. Duž ove ulice koja se nekada zvala Tvorničkom ulicom, jer je bilo puno malih proizvodnji, tako je, imamo i na drugoj strani, na zapadnoj strani smo imali industrijsku ulicu. Ovdje nije bilo toliko velike industrije kao što su torpeda i rafinerija nafte i slično, nego neke manje proizvodnje. Znači, govorimo ipak o nekakvom prijelazu 18. na početak 19. stoljeća. Mi ćemo se sada uputiti prema tvornici papira. Ja ću se isto ovako povremeno zaustavljati na nekim značajnim lokacijama. Vi slobodno pitajte ako vas nešto od vremena zanima ili ako vam nije jasno. Svjedočimo da je ovo biti jedan u nizu primjera kada je industrija postala neko parkiralište, tako da skroz do kraja Hartera, dok ćemo se mi šetati, vidjet ćete da su parkirani auti. Sad to je za ljude koji rade u centru grada dobar kus u biti za odhodati ujutro i popodne za vratnice. Zašto smo se tu zaustavili? Pa ovo je nekako ulazak u tvornicu. Ja sam htjela istaknuti ovaj tu dio, takozvane harterske stube. To su u biti stube koje su nekako bilo logično da se izgrade ovdje kako bi se povezalo industrijalac, poduzetnik i biti cijelu svoju priču je započeo sa kožarom. To je ona kožara koja je u Vodovodnoj ulici. Priča ide u biti da je on iz jedne siromašne kreljanske obitelji koji je nekako imao rođake po svijetu, pa su ga roditelji poslali tamo u biti da izuči zanat, izučuje taj kožarski zanat. A kaže priča da je najveće novce u biti zaradio na tome da je njegova kožara dobila posao izrade opanaka za radnike koji su radili na Suezkom kanalu. Upravna zgrada tvornice papira, znači govorimo o nekom 19. stoljeću. Vidjeti ćete i ostale zgrade koje budemo prolazili, neki imaju novu funkciju, većim dijelom su one zapuštene. Ovo je jedan izvrstan primjer jer se radi o ponovnom korištenju nekadašnjih industrijskih prostora. Ovo je inače gradski projekt obnove energane, odnosno električne centrale. Znači, 1930-ih je tvornica toliko narasla i cijeli proces je postao vrlo kompleksan, da je pitanje energije postalo goruće i tvornica se odlučuje izgraditi suvremenu električnu centralu. Građana je nekakve 3 godine i uz nju je izgrađen i ovaj dimnjak koji nam je nekako sad već postoji simbolom tvornice papira. Da, on je isto obnovljen unazad godinu dana, su radili ojačanja. Sad postavilo bi se možda i pitanje kako je to baš počelo sa proizvodnjom papira ovdje, baš na ovoj lokaciji, tko je došao na ideju, da li je to nekakav dobar poslovni pothvat bio ili samo nekakva slučajnost. Pa za tu cijelu priču nam je važan Andrija Ljuljević Adamić, koji je jedna onako dosta značajna persona prve polovice, od kraja 18. i prve polovice 19. stoljeća. Kad govorimo o njemu, onda slučajnost i Adamić ne dolaze u istoj rečenici. On je bio vrlo uspješan trgovac, politički vrlo aktivan, industrijalac. Prije tvornice papira je, na primjer, imao tvornicu stakla u Mrzlim Vodicama,
radio je jako puno trgovao sa drvom, biti koristio sve benefite ove riječke luke i sve njezine trgovačke mogućnosti. I on je u biti došao na ideju 1821. da kupi već postojeće mlinove koji su bili na riječini i da ih malo prenamijeni, uredi za proizvodnju papira. Sad pitanje je zašto proizvodnja papira? Odgovor leži u tome što se preko riječke luke trgovalo tada vrlo živo, vrlo uspješno krpama, prnjama, a to su bile sirovine od kojih se tada proizvodio papir. Logično je bilo ako ste Adamić da ako imate sirovinu vrlo blizu, da ćete pokušati sa proizvodnjom papira. Sad, taj papir je bio izuzetno primitivan, to nije bilo nikakve posebne kvalitete, niti su ti mlinovi mogli proizvesti neke velike količine papira. I Adamić već 1827. odlučuje prodati tu tvornicu. Prodaje je u Smithu i Menieru, oba dvojici već dobro znanim papirničarima. Englez, Britanac Smith je vrlo često bio u Rijeci jer je otkupljivao te iste prnje za britanske tvornice papira. Britanci su nam prvaci u industrijskoj proizvodnji, prvaci naravno i u proizvodnji papira i on je vrlo često putovao ovim prostorima ne bi li otkupljivao te prnje. Zašto je ovdje bilo puno prnja, posebice tamo u Bojnoj krajini? Pa zato jer je država u biti opskrbljivala vojsku različitom tkaninom, jer je to morala, a onda ta tkanina kada se više ne bi koristila, prodavala se tvornicama papira. Neke su čak države imale odrednice da prnje, odnosno krpe koje imate, možete isključivo prodati državi, a onda država posredovati u tvornicama papira. To je posebice bilo početkom 19. stoljeća kad je bila velika nestašica papira. To su, na primjer, Francuzi imali kao odrednicu, ovdje se kod nas jednostavno trgovalo tim papirom, tim prnjama. I te prnje su bile jako skupe, tako da ako ste mogli negdje namaknuti neku količinu tih prnja, dobro ste to mogli unovčiti. Inače, postojali su ljudi koji su po selima otkupljivali te prnje, zvali su se cunjari ili pokućarci i onako bili su, tako ih u biti opisuju dokumenti, onako putovali su sa svojim nekakvim kopčižićima, trubama, zvoncima i išli tako po selima i vikali prnje, kao otkupljujemo prnje. Ima jedna se pojavljuje da je prnje za prstenje. Znači možete dobiti puno novaca, onda ćete moći te novce potrošiti na između prstenje papira. Naime, pojavila se bolest koju su oni tada zvali cunjavica, a onda nekako malo istraživanje mi smo došli do toga da je to bedrenica, odnosno antraks. Znači, jednostavno nehigijenski uvjeti, one nisu imale čak niti toplu vodu da se operu, to je bilo totalni kažin, a tu su radile djevojčice od nekakvih 13-14 godina najviše. Znamo da je kroz 19. stoljeće da je radna snaga bila puno mlađa nego što je to danas. Ok, spomenuli smo tu riječinu koliko je ona bila važna za samo pokretanje cijele priče na ovom cijelom potezu. Ono što se ističe vrlo često je kvaliteta vode koja je vrlo važna u proizvodnji papira, u njegovoj čvrstoći, u njegovoj nekakvoj fleksibilnosti. Ali ono što moramo isto istaknuti je i ta riječina koja je vrlo često radila probleme na cijelom ovom prostoru, posebice tamo nekakve jesenje mjesece. Naime, velike količine kiše povećavale su količine riječine, ona je vrlo često plavila, vrlo često bi isplivala iz ovog korita, što je naravno radilo velike probleme ne samo tvornici papira, nego i drugim tvornicama. Pa sad zamislite da su ovdje nekakva skladišta, pa se to prelilo, pa dok se voda povuče, pa dok se to osuši, hrpa nekakvih problema. To je bio problem i niže u prostoru mrtvog kanala kada bi voda došla praktički do korza i rovina,
A za tvornicu je to značilo da strojeve mora mijenjati, poslovanje mora mijenjati, to sad trebalo onako i dobru financijsku injekciju za to. I u tom trenutku tvornica papira čak postaje dioničko društvo, ne bi li se naravno sa nekih drugih strana namakli novci za proizvodnju. Nakon smrti Smitha i Menijera njihovi dečaci, odnosno sinovi, ostaju u poslu i praktički ona će biti obiteljska firma tamo negdje do 1920-ih otprilike. Prvi cigaretni papir proizvodio se od krpa, od prnja. Cigaretni papir spada u kategoriju svilastih papira. I kad je uvedena celuloza i dalje se ostaje djelomično pri tim prnjama i krpama jer se smatra da one daju jednostavno bolji taj cigaretni papir. Prati se vrlo puno parametara. Na primjer, koliko puno dima se stvara. Ne smije biti premalo dima, ali ne smije biti niti previše dima. Važno je da duhan i papir jednakom brzinom gore. Znači da vam se ne desi da vam je duhan izgorio prije, a da papir nije. Isto tako koliko... Niti obrnuto, naravno. Onda isto tako je važno koliko pepela daje. Znači ne može baš biti da to je cijela nauka. Znači postoje nekakvi parametri koja količina na koju dužinu cigarete pepela je optimalna. Postoji čak istraživanja, znači za one cigaretne, za papir koji se koristi za cigaretne knjižice, da on bude što manje porozan, odnosno da kada imate možda znojnije ruke ili tako nešto, da vam se on ne lijepi za ruke, nego da možete zamotati cigaretu. U tom kontekstu postoji i mornarski cigaretni papir. Zašto? Jer mornari imaju mokre ruke najčešće, pa je on puno otporniji na to nekako habanje, odnosno na tu količinu, na vodu da se uništi. Tu se proizvode šibice od papira, znači zero waste papira koji više se ne može iskoristiti za ništa, se sa parafinom iz riječke rafinerije nafte, znači moće se te kratke su jako i bijele te šibice, normalno se napravi gore dio kako će se one zapaliti. To je tehnologija i strojevi su kupljeni u Italiji, tako da nije ovo nešto izumljeno ovdje, ali je u svakom slučaju bio važan segment te proizvodnje tako 60-ih i 70-ih. Njima je, na primjer, u velikoj mjeri njihova reklamna aktivnost pomogla. Na primjer, za mediteranske igre, olimpijske igre i takve neke stvari. Onda se proizvodilo jednostavno velike količine šibica, onda bi te reklamice bile na tim šibicama. Sa jedne strane bi baš prepoznatljiva parafinka, s druge strane neko vrijeme su bile životinje. Bile su životinje, bili su horoskopski znakovi, bilo je ono šta god. Onda bi, ne znam, Crikveniška rivijera, Makarska, onako kao nekakve turističke i to. To prolazi u biti je akvedukt. Naime, u jednom trenutku, to je sad nekako druga polovina 19. stoljeća, potrebne su veće količine vode nego što se mogu dobiti odmah prije nekako u tvornici. I tu posredstvom Smitha i Menijera dolazi inženjer Fremont iz Francuske, koji se baš bavi istraživanjima, znači po ovim tu šumarcima gdje se mogu naći još neke količine vode, nekakvi pritoci ili slično, koji bi se izravno dopremali u tvornici. U biti zato se gradi ovaj akvedukt u koji se onda cijevima naravno usmjerava voda sa različitih pritoka i onda ona dolazi izravno u tvornicu. I taj akvedukt je onako dosta landmark cijelog ovog posla. Samo nekakva crtica iz povijesti grada u Drugom svjetskom ratu. S obzirom da je sam ulazak rijeke u Drugi svjetski rat bio takav da je ona bila razjedinjen grad između talijanskog zapadnog dijela i istočnog sušačkog, pa onda naravno uspostavom NDH je se taj nekakav dio proširio, a kapitulacijom Italije 43. Italija sa te neke zapadne strane dolazi talijanska vojska, sve u svemu, talijanska poslije njemačka vojska, sve u svemu u tim 43. 44. grad je kompletno
preplavljen njemačkom vojskom i u biti posljedica toga je da kroz 1944. je pretrpio izuzetna saveznička bombardiranja, što industrije, što luke, što svih objekata. Između ostalog tu je djelomično stradalo samo Marganovo i ono je poslije rata obnovljeno. Sad u Drugom svjetskom ratu tvornica, zanimljiva je priča sa tvornicom, da je ona primorana smanjiti proizvodnju zato jer gotovo svi muški radnici su se priključili Narodno-oslobodilačkoj borbi. Ono što imamo kao dokument je isto da tvornica papira nekakvim ilegalnim putevima opskrbljuje NOB sa papirom. Ne bi li ga oni koristili za izradu nekakvih pamfleta, tih poziva i za u biti neko širenje letaka, širenje informacija. Ona radi nekakvih 20 do 30% kapaciteta jer jednostavno radnika nema, a odmah nakon oslobođenja grada u biti kreće se u obnovu i u neke promjene koje slijede. Sad kad smo već zakoračili u toj neku drugu polovinu 20. stoljeća, tu nam se javlja treća sirovina od koje se proizvodio papir ovdje, a to je industrijska konoplja. Industrijska konoplja je izuzetno zahvalna sirovina i koristi se zaista u različite svrhe, izuzetno je otporna. I tvornica papira je tu biti imala izuzetno neku dobru stvar jer je sudjelovala u cjelokupnom procesu. Jer je naime po Slavoniji i Srijemu imala svoje proizvođače koji su sadili industrijsku konoplju, ali naravno onu koja je se pokazala da je najbolja u proizvodnji papira, pa se tamo ta konoplja sušila, onda se radila od nje ta kudjeljna vlakna i kao takva dolazila tu u tvornicu papira. I to je u biti, kako sam rekla, treća sirovina za proizvodnju papira, izuzetno suvremena i danas industrijska konoplja je u biti, opet se kao nekako vraća kao značajna u biti sirovina za proizvodnju, a ono što je u biti super da se cijeli proces proizvodnje onda nekako nadzirao Evo, vodi u biti do mlinova, mlin Žakalj, Matešićev mlin, gdje su bile znači proizvodnja, odnosno prerada žitarica i proizvodnja brašna. Ne znam ako ste se možda imali priliku prošetati. Prvi ovaj dio je dosta strm, ali onda poslije je ok, ali može se ići i s autom gore do Banskih vrata, pa onda onaj potez dolje malo bolji za propuštati. Se može daviti do Veličanja? Može, da. Može, kako ne? Može. 5-6 sati. Voda. Ja sam ne, do Veličanja. Ne, nema tu. Ne, pa to dobro.